stijene iznad jezera. 4 Hrvata, 2 Slovenca i 1 Rus. Ovaj događaj pratilo nekoliko stotina oduševljenih Imoćana. Najviše straha, uzdaha i na kraju oduševljenja izazvao je svojim, možemo slobodno reći, letom Rus Juri Kuznjecov. Oko Crvenog i Modrog jezera, oko Imotskog su još 3 manje poznata, ali vrlo slična jezera: Galipovac, Mamića i Knezovića jezero. Moji imotski prijatelji vode me do ovih malo poznatih krških fenomena, čija je voda spletom podzemnih šupljina vjerojatno povezana s rijekom Neretvom. Ponovo se iščuđujem kako su mnoga prekrasna mjesta na hrvatskim rijekama i jezerima pusta i turistički slabo iskorištena. Jugozapadno od Galipovca je Knezovića jezero, veoma strmo i nepristupačno s bilo koje strane da se gleda. Iako manje poznato, ono se po nepristupačnosti, ali i ljepoti, može mjeriti s Crvenim jezerom, premda je osjetno manje. Dubina mu je 40 metara, a voda je iznimno bistra. Ivane, reci mi, tebi nije prvi put da si ovdje? Nije, meni je svakodnevno da sam tu. A kad si prvi put bio? Kad sam imao par godina, 5-6 godina tako, onda sam bio tu da ne hodao. Pa nema djeteta ovdje koji ne bi znalo ovaj kraj. I sva djeca znaju? Normalno. Jeste se kad spuštali možda do površine? Da, jesam bio. Prvi put bi sam bio se i kupao tu. Ima li kakve ribe unutra? Ima ribe, ima gauna, to je poput pastrve, malo manje od pastrve, ali slatka je to riba. Kako je vi zovete? Gauni. Gaun. A ne plotica? A ili ima plotica, ima masnice, ali to je gaun, uopće to mali gaunči se zovu. Ima li jegulja? Nema jegulja, što ja znam nema. Ne, jegulja imamo jedne u Neretvi. Recite, kud ćemo sad odavde? Sad odavde idemo ovdje na Glavicu, iz Glavica idemo ovdje vidjeti Knezovića suho jezero. Otkad je to jezero suho? Pa to od pamtivijeka, kad ja znam za sebe i moj djed ili prade, to je tako. Onda idemo, a ti ćeš nas povesti, jel? Može. Lokvičićko ili Mamića jezero posljednje je u tom nizu, također na rubu Imotskog polja. Ono je malo pristupačnije, pa ljeti u njemu ima i kupača, a u ostatku godine ribiča. Voda je bistra, a ovisno o dobu godine i mjestu mjerenja, duboka je 30 do 45 metara. Sa sjeverne strane jezera su strme, a ponegdje i okomite stijene. Zato sam im pokušao prići bliže kako bih istražio mogućnosti penjanja i zaista sam bio oduševljen, ali o tome drugi put.
polju su i dva oka, ili kako ih još zovu Jezerine, Grbavčeva ili Zdilareva jezera. Za razliku od ostalih jezera, ova djeluju pitomo i umirujuće i zato su omiljeno okupljalište ribića. Dva oka su jedan od 5 izvora Vrljike, rijeke koja nizvodno mijenja imena u Tihaljinu, zatim u Mlade i napokon u Neretvu utječe kao Trebižat.